Lijepi pozdrav. Evo, prošlo je 6 mjeseci od kad sam zadnji put posjetio bivšu vojarnu Monument i otok Katarinu, pa sam odlučio još jedan put obići da vidim kakav se pomak napravio u tih 6 mjeseci. Kao što sam mogao primijetiti, sam prilaz, cesta tu je više zatrpana i uređena. Vjerojatno se čeka samo asfalt i zadnji dio. Ovaj dio, kao što vidite, već su asfaltirali. I onaj tamo dio je dosta već sređen, čak ima par već brodica parkiranih u samoj luci. Na onom dijelu još uvijek se radi po onom nacrtu i planu koji sam vidio na internetu. Tamo bi trebala doći još neka velika hala, vjerojatno za suhu marinu ili neki servis. Popratni objekti kao što je WC i ostalo je u trenutno završnoj fazi izgradnje. Ovaj dio, znači, su asfaltirali i uredili, mislim da je on potpuno gotov. Kao što vidite, i na otoku Katarini radovi su završeni. Zadnji put kad sam bio, bili su bageri i nije bilo ničega, sad je već i fasada gotova i sve. I sam most vidim da je pri kraju. Ovdje se može primijetiti da od zadnji put ovdje je bilo nemoguće uopće vidjeti one zgrade, koliko je bilo zaraslo sa šumom i svime, tako da vjerojatno su trenutno u fazi radovi hortikulture. I ovdje, ako se sjećate, može se vidjeti na prijašnjem videu, sad je puno čišće, ova zgrada se sad vidi puno bolje. Prije je bila zarasla ovdje sa šikarom, sad je ostalo par borova, maslina i ne znam šta je ovo, šljiva neka. Ovo će biti hotel, vjerojatno će doći do nekih preinaka na ovom samom donjem dijelu, vjerojatno, jer ovdje nema ni prozora. I gore na krovu, vidim da su skinuli krov, gore dolazi i ogromna terasa, vjerojatno i sa bazenom i tako dalje, pa zbog samog pogleda bit će predivno. Sad, šta je ovdje bilo u zadnji put kad smo mi dolazili? Samo, tu sam se penjao gore, jel tako? Da, one lijeve zgrade više nema. Ona zgrada, austro-ugarska zgrada, vojarne što je bila, gdje su bile stepenice, je propale. Ako se sjećate, više nema. Ostala je samo ova talijanska zgrada. To je bila uprava mornarice. Znači, evo, ovaj plato je pražnjen i vjerojatno će ovdje doći onda neka nova zgrada. Sam pristup prema otoku Katarini je gotov, asfaltiran, ograda je napravljena. Evo, lagano puše bura.
dalje sa ove strane prema samom kraju. Na onom prijašnjem videu može se vidjeti koliko ovdje zaraslo, sad je to puno čišće, sad puno to ljepše izgleda. Evo, ova velika mehanizacija još uvijek je ovdje, možda će malo isređivati samo ovu obalu, plažu, pošto ovdje je hotel. Evo i na ovim objektima nešto se događa, čisti. I ovo je sami kraj, znači vojne monument. Ovo preko je vojna mozil, možete vidjeti sa mog prijašnjeg videa, posjetio sam sam Fort Mosil. Ima tamo još puno ovoga zanimljivih objekata koje trebam posjetiti. Danas nema nikoga na gradilištu jer je nedjelja, pa onda ovako slobodno možemo šetati da nam niko ništa ne prigovori. Ali dobro, nemamo ništa uzeti, a niti nam je to bila namjera da dođemo ovdje. Samo se toplo nadam da onaj ulaz u samo sklonište bunker, sklonište neće se zatrpati, nažalost, već je blizu toga da do toga dođe. Ali čekaj, ovo je sad desni izlaz, koliko ja znam. Da, ovo je izlaz, a s one samo strane je ulaz, kako god. Danas u ovo vrijeme, neizvjesno vrijeme, otkad je krenula ruska invazija nad Ukrajinom i samom prijetnjom onog nuklearnog oružja, postavlja se pitanje civilne zaštite kako bi se građani grada Pule mogli ovoga skloniti i koliki je kapacitet samog tog skloništa, pa su civilne zaštite, to je gradonačelnik grada Pule, rekao da bi to moglo biti nekih 20-ak. Ono što sam ja istraživao i tražio i prije samog toga je da je 70-ih, 80-ih godina ukoliko bi došli do potrebe svi ovi fortifikacijski objekti koji na sebi imaju tunele ili skloništa, moglo je prihvatiti nekih 50-ak tisuća ljudi. Danas ta brojka kaže da je 20, to je vjerojatno zato što se nije vodila briga o njima, zato što su oni propali i zato što su možda zatrpani i tako dalje. Evo, ući ću u jedan od ovih ulaza i tamo na drugoj strani izaći. Evo, čisto da prođem da vidim, nadam se da ovo neće ovoga se zatrpati, da će ovo ostati ovako kako je. Možda i malo urediti. Sad smo prešli samo ovaj kraći dio. Znači, s ove strane, to je onaj desni izlaz ili ulaz, a ovo je s ove strane bio prolaz. Puno toplije ovdje, osjeća se toplo. Ovdje je kraj, tamo je zatrpano, znači nema dalje. Ovo je kopala tadašnja Italija.
Ona je bila, mislim da nemam potrebe ići do kraja. Ona je kopala, to je bila najbrža vojska na svijetu koja je kopala tunele, čak do nekih 11 metara po danu. Što je jako puno. Idemo u taj sami krug. Vidite, ovo su sve stijene. Treba pripaziti jer, kao što vidite, ovog sitnog odrona uvijek ima. To je ono što godinama polako propadne i padne. Evo, to su još male onda prostorice u kojima se skladištilo oružje ili tako nešto. Puno je toplije unutra. Ovaj dio je pojačan betonom, to je kasnije jugo vojska pojačala jer je vjerojatno taj dio bio malo osjetljiv. Kao što vidite, evo, jedna stijena je ovdje pala dolje, odavde, odlomila se nakon svih godina kako je ovdje stajala, ona se je odlomila i pala. Tako da, eto, taj dio treba malo pripaziti da ne bi došlo do nečega. Nije to veliko sklonište, ali opet je, evo, zgodno za, ne daj Bože. I idemo ovdje dalje, ovdje je zatvoreno. Idemo prema van, vratit ćemo se onim istim putem. Da, to je to. Znate zašto ovaj prolazi se ovako cijepa, znači sam ulaz se cijepa po 90 stupnjeva. To je u slučaju da u blizini padne bomba, onda se sve ona detonacija se ovdje sječe, odbija se, tako da ne bi ušla u sam prostor, unutra, u samo sklonište. Evo, puno je toplije unutra, tako da i za vrijeme zimskog perioda se može boraviti u nekoj normalnoj temperaturi. Vidimo malo još prema gore, vidimo taj dio, vidim pristupna cesta se ovdje radi. Ovi objekti su ovakvi kakvi su bili, se sjećate, bila je velika smokva unutra, krov je propao i ajmo reći sad ovdje ispod nas, ne još, ali evo tu ispred nas ovdje nalazi se ono sklonište gdje sam malo prije bio. Znači ispod ovog platoa. Ovdje ispod nas nalazi se samo to sklonište. Malo ovdje povišen dio pa je možda lijepo za vidjeti. I ovdje je sama ograda, vidi se tamo unutra, ovdje je ovo žbunje. Ovako je bilo sve, cijelim tim dijelom, cijela ta vojarna je bila ovako zarasla. Sad se ovako ovo učistilo, pa između se mogu vidjeti zgrade. Mislim da kasnije ove zgrade će biti samo komercijalna svrha. Logistički centri ili skladišta i tako dalje. Imamo onu bivšu toplanu. Ovdje su neki blokovi, ili su dovezeni ili su od negdje donešeni. Salonitne ploče, azbestne.
A mislim, nema se tu šta vidjet. Ovo je sve propalo. Eto ona velika zgrada u obliku slova U. Zadnji put nisam se penio na ovu stranu zato što je stvarno bilo zaraslo i nije mi uopće bilo interesantno. Čak na ovom jednom dijelu bilo puno smeća bačenog, vidi se to i sa iz zraka, pa mi nije bilo uopće interesantno prolaziti, dolaziti. Ali sad ovo kad se riješi okolo sa ovaj hortikultura, bit će to puno ljepše. Sa ovim ne znam šta će biti, možda će samo ovako stajati u sjeni iza, možda se neće ni dirati. Samo je stepenice, sam pristup ovom objektu je pa skoro i nikakav. Ajde vidimo. Izolacija vuna, ovdje je šuma, ovdje su označavali geodetske točke vjerojatno, ali evo sam objekat je u derutnom stanju, isto je gore pokriven sa salonitnim pločama. Mislim ovaj objekat je čak i dosta jak, vidim da je ovoga sav betonske konstrukcije, a ne, nije cigla ipak. A evo smeća što je možda i donešeno, što je možda i ovdje ostalo pa je ovako propalo. I onda sami kraj, tamo ograda. Stražarsko mjesto. Da, ovdje je prije bilo puno više smeća. Sad je to malo maknuto, vidi se to iz prijašnje snimke. Izgleda da su nešto čistili dolje, ali to jako malo. Smeć. Ako je ovo neko dovezao ovdje, onda je samo slika kakav smo narod, ništa drugo. Ovo su skladišta municije, ništa drugo ne može biti. Ovdje može ući kamion. I dovesti sve. Da. Evo. Ovo je jedno od opasnih mjesta za one koji bi šetali gore. Postoji ovoga prolaz, izlaz gore. I ovoga, mogu bi neko pas, vidite koliko je lišća napadalo unutra. Isto je ovo kopano u stijeni. Ovo su sama ta skladišta.
Mislim da nemam šta iš i tamo i tamo. Vidim da to ide u znak T. Mislim da ovdje je kraj. Ili je zatrpano. Vidi se da je gore prolaz. Ili je zatrpano ili je palo. Evo vidite, ovo je sve čisti kamen. Da, izgleda ovo su stijene koje su se odlomile, pale su od tamo. Evo, ovo je sve palo i propalo. Da, i on se nastavlja tamo dalje i dalje i ne znam na koju stranu gdje mu je sam izlaz, ali idemo odavde, ne bi li bilo nekih nemilih događaja. Ovo su šišmiši koji spavaju, vidite. Dva komada spavaju ovdje, nisam vidio više ti crnih točaka. Pustit ćemo ih na miru, ništa nam ne znače. Evo još jednog, evo, spava. Pa ovo mu je najljepše mjesto. Mir, tišina. Mir, tišina. Da, mislim da nema potrebe tamo prolaziti. Ono je tamo šteta, ali nekom drugom prilikom. Ajde kad sam već tu. Su mali ti dijelovi kao vidite ovdje isto stijena otpala, tako da nema potrebe. Ovdje betonira neka stepenište, rešetka, ovdje su vjerojatno bili WC ili tako nešto. Ovdje je bio izlaz prema gore, ali vidim da je betoniran, zatvoren rešetkom i tamo je kraj, nema dalje. Izaći ću lagano, evo vidite, uvijek malo negdje koja stijena padne, čak i ovdje neka rupa, da li je ovo nešto bilo traženo za dalje, pa zatvoreno, ne znam. Ali uvijek kad idete na ovakva mjesta, nije baš najpreporučljivo ovako kako ja idem sam, ali ovoga barem onda reći nekome gdje ste išli, ne daj Bože da se nešto dogodi, da znaju. Gdje biste mogli zapeti. Eto ovaj sav. Evo ovdje još jedan šišmiš koji spava. Vidite ga. Nećemo ga dirat baš. Ali evo, on je tu u miru, spava, šuti, drži se. Evo tamo još jedno u onom kutu. I ovdje gore jedan. Ima ih, i neka ih ima. Flora i fauna moraju raditi i živjeti onakav način kako su naučili i prije nas. Smeća naravno ima. Kažem ovo gore, ako neko se krene ovoga u obilazak okolo, stvarno treba pripaziti jer je rupa i ko bi pao dole bilo bi baš nezgodno. Zaraslo je, malo je kamuflirano, ali je dobro. Čak i ovo prirodna kamuflaža najbolja. I sad još idemo malo na ovu lijevu stranu. Ovdje još ima nekih objekata koji vjerojatno čekaju adaptaciju. Barem tako njihov izgled govori. Sve kameni blokovi. A ovaj dio još nije uređen, možda sam mogao tamo ići, ali sve jedno. Evo, par barkica je već parkirano, usidreno. Imamo neki veliki ovaj Aida
to je kruzerska kompanija iz Njemačke, veliki kruzerski brod na doku u brodogradilištu Uljanik. Super, bravo. Evo ovdje još malo gradilište. Koliko sam vidio, ovo su neki toaleti i ti popratni sadržaji vezani za samu marinu, tuševi i tako dalje. Osmatračnica. Ovo su vjerojatno kontejneri od firmi. I onda je ovo sami kraj izlaza. Zadnji put kad sam ja bio ovdje, neko je uređivao, tamo se dale u daljini vidio bager kako uređivao, tako da evo, to je cesta dalje i vjerojatno tamo je onda onaj dio gdje dolazi onaj neki veliki hangar sa suhomarinom. Evo, s ove strane smo puno bliže otoku Katarini. Što vidite, toaleti, riješeno, čak je to završeno i sve. Mul. Mislim da nekih zabrana nema, da mi tu ne bi smijeli prošetat, pa ćemo evo malo proći, da vidite. More je lijepo čisto. Čim ovo je sve novo. Godno. I onu staru osmatračnicu, to je staračko mjesto, ako vidite, obnovili su, fino su napravili žbuku, fasadicu, čak simpatično izgleda, vjerojatno nisu smjeli ovoga maknuti zbog konzervatora, pa onda su je morali ovako raditi, simpatično, neka je to i ostalo, lijepo je to ispadne. Jedrilica tu parkirana, usidrena, i tamo još ima 6 komada. Ajde, kad sam još došao dovi, doći ću do kraja. Do samog kraja. Kao što vidite, bura puše. Nije jaka, ali eto, puše. Ali nije ni hladno. Evo malo sa ove pozicije pogled na sam taj monument.
Evo, nadam se da ste uživali u ovom videu. Od zadnjeg videa prošlo je 6 mjeseci. Sad smo vidjeli sam napredak radova i u kom smjeru to ide. Svaka čast, mislim da to ide dosta dobro i dosta brzo. Pustit ćemo par mjeseci, možda opet tako 6 mjeseci pustimo, pa ću onda opet napraviti ovakav isti krug, posjetiti sve ovo, pa ćemo vidjeti koliko je to napredovalo, ajmo reći, u tih godinu dana. Vi svakako pogledajte ostale videe sa mog kanala i uskoro se vidimo na nekom novom zanimljivom mjestu. Lijep pozdrav do tada!